Na 15. jubilarnoj skupštini HVIDRA Zaprešić izneseni su projekti realizirani u 2009. godini te najavljeni oni za 2010. Uz niz aktivnosti koje udruga organizira, valja izdvojiti domaćinstvo 7. sportskih igara invalida Domovinskog rata Zagrebačke županije održanih u lipnju. Zahvaljujući dobrim ljudima, uredili su prostor koji im uvelike pomaže u radu. Uz razna sportska natjecanja, humanitarne turnire te obilježavanje spomendana i obljetnica, udruga se može pohvaliti odličnom suradnjom s ostalim braniteljskim udrugama na nivou Zaprešića i županije. Ova godina je malo recesijska, pa ćemo malo aktivnosti prilagoditi o recesiji, ali uvijek još ćemo odraditi. Također imamo i izlučna takmičenja, imamo izlet, imamo suradnje sa drugim udrugama, sportske susrete neke. Tako da ove godine ćemo isto to nastojati održati na nivou. Nadam se i bolje mi više uključiti članova još i tako. Kao i svaki put, knjižnički program za najmlađe napunio je igraonicu. Povodom Aškara svoje dobro poznate trikove izveo Jozo Bozo i oduševio radoznale mališane. Jako sam se puno smijala, jer bilo je puno smiješno. Nasmijavao nas je Jozo Bozo, a i bile su mi prijateljice, pa smo se zajedno smijali. Magiju volim zato jer uvijek nešto posebno sprema, uvijek se nadate nekom iznenađenju i tako, uvijek nešto dođe. Udruga vinara i vinogradara Trilikum organizirala je predavanje na temu arhitektura vina, namijenjeno proizvođačima Zaprešićkog kraja, kako bi se upoznali s europskim iskustvima razvijanja vinogradarstva te predpristupnim EU fondovima. Predavanje održao arhitekt Dario Travaš, jedan od projektanata shopping centra Westgate, upoznat s arhitekturom europskih standarda gradnje vinskih podruma. Istaknuo je kako bi se brend Zaprešićkog vinogradarstva mogao stvarati kroz moderniju arhitekturu. Interesom bi htjeli potaknuti svi naši vinari iz ovih okolnih udruga također su dostigli sada jedan nivo, prije svega sa samim vinima i sa kvalitetom, svi su počeli dobivati zlatne i srebrne medalje, svi su sadili vinograde i dobivali polako količine, a sada bi dakle trebalo ići na jedan segment same te prezentacije, jer bi svo to vino bilo najbolje i najvrijednije prodati dakle na samom gospodarstvu gdje je proizvedeno, naravno kroz izradu podruma, kroz gradnju kušaonica, pa i kroz gradnju smještenih kapaciteta. Počelo je fašičko vrijeme. Vrijeme kada probleme ostavljamo po strani, stavljamo masku i bukom tjeramo zimu. Zaprešćani će svoju priliku za maskiranjem imati u subotu 13. veljače, kada će udruga Preštimanci posjetiti Zaprešićki plac. Te u nedjelju, kada se u Jablanovcu održava tradicionalna zabava, predavanje ključa i paljenje fašnika. Nogometni klub Zaprešić u subotu 13. veljače u društvenom domu Kupljenovo s početkom u 20 sati organizira maskembal. Kupnjem ulaznice od 50 kuna pomažete vašem i našem klubu. U cijenu je uračunato jelo i piće.